sjednicu, zašto ne želite sudjelovati danas u radu vijeća? Pa dakle, malo sam se raspitivao kakva je bila praksa ranije i kako mi je rečeno, ovo je prvi put u povijesti da se dogodilo da gradonačelnik nije prisutan na sjednici. Meni je žao, čuo sam tu da je gradonačelnik bolestan, da ima temperaturu, žao mi je zbog toga, ali bilo je i ranije slučajeva, međutim imamo mogućnost spajanja online. Dakle, mi smo smatrali da, posebno u svjetlu posljednjih afera koji potresaju grad, gdje imamo situacije od, ne znam, davanja otpremnina, pa zapošljavanja, imamo situaciju nelegalne sadnje na Marijanu, imamo situaciju optužni prijedlog prema gradonačelniku, mislim da i to prvi put u povijesti gdje je gradonačelnik optužen da je, su rađeni građanski radovi pa šumi Marijan. Imamo aferu davanja poduzetniku nekoliko mjeseci u srcu sezone zapadnu obalu bez naknade, gdje bi se stvorio gubitak od pola miliona kuna. Imamo ovo ponašanje zamjenika Ivoševića, mislim da ne treba troši riječi, da smo već dovoljno to komunicirali. Dakle, naše mišljenje je da ovo manevar gradonačelnika da izbjegne odgovore na pitanja. Ja sam bio 14. vježnik koji je se prijavio za pitanja i velika većina pitanja, makar naša, su sva usmjerena prema gradonačelniku da nam da odgovore na ove afere koje potresaju grad. Smatramo da je to manevar, smatramo da je to kukavički, smatramo da je to neozbiljno, jer gradsko vijeće je jedina prilika kad jednom mjesečno vijećnici imaju priliku za susret s gradonačelnikom i da postave pitanja. Živimo u 21. stoljeću, tehničke mogućnosti nam omogućuju da se sudjeluje na sjednici online. Dakle, imali smo situacije i kad je Andro bio iznimno teško bolestan pa se spaja online, koliko mi je rečeno, jedan put nije bio prisutan na sjednici. Dakle, ovo smo doživjeli kao manevar. Što se tiče napuštanja sjednice, važno je naglasiti da nijedna točka nije žurna. Dakle,